Čak trećina hrvatskih građana ne zna da su završili pregovori između Hrvatske i Europske unije, a 43% njih je nezadovoljno informacijama koje su objavljene o rezultatima pregovora. To pokazuju rezultati ispitivanja javnog mijenja, a koje je za Transparency International Hrvatska provela Agencija Promocija Plus na reprezentativnom uzorku građana. Da bi se ovi postoci promijenili, Transparency do 15. listopada po peti puta provodi akciju pod nazivom Imamo pravo znati. U sklopu akcije promovira se i zakon o pravu na pristup informacijama. Pred studentima Osječkog sveučilišta koji su fakultete upisali do 2003. godine, odnosno prema takozvanom starom sustavu prije Bolonje, stoji zasad nepremostiv problem. Naime, pojedini fakulteti od njih zahtijevaju da studij moraju završiti do kraja ove godine, a ne kao što je to slučaj na većini hrvatskih fakulteta do 2014. Zbog toga najavljuju kako će organizirano krenuti u prikupljanje peticije. U tom smjeru osnovali su grupu potpore na internetskoj društvenoj mreži Facebook, gdje traže da im se ispune prava koja su zakonom zajamčena. Školska dvorišta obično služe za velike i male odmore, ali u osnovnoj školi Antuna Mihanovića školsko je dvorište često i alternativni prostor za tjelesni odgoj. Nije ni čudo jer u ovoj školi skoro 400 učenika ide u jednu smjenu, a to se situacija u kojima se preklapaju satovi tjelesnog odgoja svakodnevna stvar. S više prostora stvar bi lakše regulirali, te se zato u školi nadaju otkupu susjednog zemljišta od 230 četvornih metara kojeg bi pretvorili u pomoćno igralište. Grad Osijek je u tu svrhu osigurao 300.000 kuna, odnosno 180 eura po četvornom metru, a na upravi je škole da se svojim upravljačkim sposobnostima sada nagode s vlasnikom zemljišta. Kako u vremenima kada i mladi i visoko obrazovani ljudi teško dolaze do posla pomoći starijim osobama da se vrate na tržište rada? Odgovor na to pitanje pokušali su organizatori pronaći na okruglom stolu u okviru projekta Motivacija dugotrajno nezaposlenih osoba. Partner Hrvatskom zavodu za zapošljavanje je Centar za socijalnu skrb, a sufinanciran je u okviru predpristupnog instrumenta IPA 4 komponente razvoj ljudskih potencijala. Podaci govore kako je restrukturiranjem gospodarstva najviše pogođena upravo ta populacija, te da radnici stariji od 50 godina imaju daleko veću stopu rasta nezaposlenosti od ostalih. No s druge strane, ipak se kažu, pojavljuju poslodavci spremni iskoristiti poticaje koje HZZ daje za zapošljavanje. Ni sutra nas ne očekuje značajnija promjena vremena, naime prognostičari najavljuju pretežno sunčano te vrlo toplo mjestimice i vruće vrijeme. U slab vjetar temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 13 do najviših dnevnih 30 Celzijevih stupnjeva.